Hvala lijepa poštovani potpredsjedniče, kolegice i kolege, poštovani državni tajniče sa suradnicima. Evo, možda načelno možemo reći da sva ova tri zakona, on je donesen krajem 2023. o pokretninama i nekretninama, ovo dvoje zakona koji se sada donose o pravnim osobama u vlasništvu Republike Hrvatske, u stvari suštinski ipak ne donose ništa novo u samom načinu upravljanja imovinom. Određena tehnička poboljšanja definitivno da, ali u suštini i dalje će se tim tvrtkama upravljati onako i po onim kriterijima i pravilima po kojima se upravljaju. Ali ipak je to jedan korak i iskorak naprijed. Dakle, suština djelovanja CERP-a, znači njegove ključne funkcije ostaju nepromijenjene. A to znači da će CERP nastaviti vođenjem tvrtki iz svog portfelja kao i do sada. Pa ću dati jedan primjer utjecaja upravljanja tvrtkama u portfelju CERP-a i koliko to utječe na te same tvrtke, ali i na druge poslovne subjekte i na same građane, odnosno na cijelu zajednicu u kojoj se te tvrtke nalaze. Podsjetit ću vas da je propašću Uljanika d.d. negdje krajem 2018-19. godine Vlada osnovala novu tvrtku kako bi se nastavilo sa brodogradnjom u Puli. Ta tvrtka se zove Uljanik brodogradnja 1856. Ta tvrtka je imala čistu bilancu, ta tvrtka je u sljedećih 5-6 godina njezinog postojanja stvorila dugove veće od možda 30 milijuna eura. A vlasnica njoj je država i to sa 97,14%. Nažalost, kako se tvrtkom upravlja, najbolje govori i to da iz godine u godinu taj dug samo raste i da se ništa ne rješava. No, o samoj toj tvrtki mogu bi govoriti dugo, ali ćemo to jednom drugom prilikom. Mene će ovdje prije svega više zanimati kako to i takvo upravljanje tvrtkom utječe na druge poslovne subjekte i kako to utječe na širu zajednicu. Dakle, ono što je ovdje važno i o čemu želim govoriti je upravljanje Uljanik brodogradnjom od strane Republike Hrvatske, odnosno CERP-a, i u aspektu što je sve učinjeno do sada, a što ima utjecaja na druge poslovne subjekte koji se nalaze u istom prostoru kojim upravlja upravo ta Uljanik brodogradnja 1865. Naime, Vlada je odlukom od 26. ožujka 2020. godine dala suglasnost na prenošenje koncesije sa Uljanik d.d. brodogradilišta na novu tvrtku, novoosnovanu tvrtku Uljanik brodogradnja 1865. Radi slike, Uljanik d.d. je velika firma koja ima puno sestrinskih tvrtki, odnosno tvrtki kćeri, firma koja upravlja sa 3. majom u tom trenutku, firma koja ima tisuće zaposlenih, a novo osnovana Uljanik brodogradnja 1856, kojoj je cilj bio nastaviti brodogradnju u gradu Puli, odnosno na bivšem području brodogradilišta Uljanik, je firma sa svega 200-tinjak tvrtki. Ali je Vlada prenijela koncesiju na tu novu firmu iz opravdanog razloga kako bi se uopće mogla nastaviti proizvodnja. Tvrtka mora upravljati određenim područjem, odnosno određenim pomorskim dobrom na kojem se odvijaju poslovne djelatnosti. Ta koncesija ima 666.000 metara kvadratnih. Od toga je 326 na kopnenom dijelu i otprilike 340 na pomorskom dijelu. Dakle, radi se o jednom površinski ogromnom prostoru koji je prije upravljala jedna ogromna tvrtka sa puno tvrtki kćeri i puno tisuća zaposlenika, kao što sam rekao, kojim sada upravlja jedna mala tvrtka koja nema puno zaposlenika i kako smo prije čuli u uvodnom dijelu, ne baš uspješno jer ima prilično veliki dug i gotovo da možemo reći da tamo brodogradnje nema i da se veliki dio njezinih poslovnih aktivnosti upravo odvija crpeći sredstva iz ove koncesije, odnosno iz zakupa prostora i onog kopnenog, a i onoga koji se nalazi na moru. Drugim riječima, Uljanik brodogradnja 1856 ima koncesiju nad pomorskim dobrom, više manje u krugu čitavog bivšeg područja kojim je gospodario Uljanik d.d.
I to sve do 2041. godine. Iako je manji dio pomorskog dobra pod koncesijom Uljanik brodogradnja 1856 koristi za svoje poslovne djelatnosti, svega oko 30%, a onaj veći dio što je pod koncesijom je uglavnom neiskorišteno ili koriste neki drugi poslovni subjekti koji se nalaze u prostoru bivšeg Uljanika i koji tamo posluju neki desetljećima, neki relativno kraće. I tu je upravo problem, odnosno tu su dva problema. Jedan je u neiskorištenom prostoru koji je pod koncesijom Uljanik brodogradnje 1856, a njoj ne treba za njezine poslovne djelatnosti, kamo sreće da bi trebao. I drugi je u prostoru koji koriste druge tvrtke, a nemaju riješen imovinsko-pravni status, odnosno ne znaju u kojem su statusu na tom području. Naime, tim tvrtkama Uljanik brodogradnje 1856 taj prostor daje u zakup. I ugovor o zakupu se produžuje svakih 6 mjeseci. Možemo sad zamisliti kako tvrtka može razvijati svoj posao, kako može ulagati u imovinu, kako može ulagati u prostor, ako nije sigurna da li će za 6 mjeseci sa Uljanik brodogradnjom potpisati ugovor o zakupu prostora za svoje poslovanje. Ponavljam da tamo ima i tvrtke koje 3 desetljeća već posluju i to uspješno upravo u tim prostorima. I ponavljam da je Uljanik brodogradnja 1856 dobila koncesiju, odnosno preuzela koncesiju od Uljanik d.d. na način da je dobila sve ono što je koristio Uljanik d.d., ali zbog brzine se samo preuzelo koncesiju jer je trebalo nastaviti poslovanje. S druge strane imamo čak na tom području bivšeg Uljanika i 40.000 metara kvadratnih pomorskog dobra koje nije u nikakvoj koncesiji. Dakle, imamo u središtu grada Pule poslovni prostor, infrastrukturalno opremljen, koji se u 80% površine uopće ne koristi, koji propada i koji u stvari stvara jedno ruglo za sam grad, jednu opasnost za same građane, a s druge strane onima koji jesu u tom prostoru ne omogućuje jedno normalno poslovanje. S druge strane, ukoliko dođe do prodaje Uljanik brodogradnje 1856, a i sam državni tajnik je rekao da je usmjerenje na izlazak države iz vlasništva, i u ovom slučaju će vjerojatno tako i biti jer se već i pokušala prodati Uljanik brodogradnja 1856 nakon samo nekoliko godina postojanja jer jednostavno ne posluje pozitivno, tu koncesiju će preuzeti novi vlasnik. U kakvoj su situaciji tada ove tvrtke koje su sada u zakupu prostora od Uljanik brodogradnje 1856 koji produžuju ugovor svakih 6 mjeseci? Tek tada su u situaciji koja je neizvjesna, u situaciji koja u stvari njima ne omogućava da obavljaju svoju djelatnost. Ponavljam, tamo ima i vrlo uspješnih tvrtki sa vrlo velikim bilancama i tvrtke koje zaista rade dobar međunarodni posao. Nadalje, dakle, cilj je da se taj prostor po meni stavi u funkciju. To bi trebao biti cilj i ove naše države. Znači 97,14% Uljanik brodogradnje 1856 ima država. Njome upravlja CERP. Ja vas, državni tajniče, ovdje zaista pozivam da razgovarate i sa ministrom koji je predsjednik upravnog vijeća CERP-a, da pokuša se razriješiti ovaj problem, da se zaista, i tražim u stvari od vas, da se pokrene postupak redefiniranja područja koncesije na prostoru bivše brodogradilišta Uljanik d.d., da se ta redefinicija tog prostora napravi temeljem stvarnog korištenja. Ono što je potrebno Uljanik brodogradnji 1856, to je novoosnovanoj tvrtki koja, ponavljam, ne posluje baš najbolje, ali nadamo se da će ipak preživjeti, da ona dobije svoj dio prostora koji njoj je potreban, a ostali dio prostora da se stavi u funkciju, odnosno da se postojeći poduzetnici u tom prostoru, da se njima da koncesija da mogu jednostavno svoj posao razvijati na onaj način na koji to treba. Da mogu ulagati, da ne gube međunarodne poslove jer nemaju adekvatne uvjete za svoj rad. Dakle, kao što se prenijela koncesija iz općeg interesa sa jednog velikog Uljanika d.d. na jedan mali Uljanik brodogradnja 1856 sa suglasnošću vlade 2020. godine kako bi se što promptnije mogla nastaviti proizvodnja, mislim da sada treba urediti taj odnos, da treba redefinirati
tu koncesiju, odnosno prostor tih koncesija, dati Uljanik brodogradnji 1856 ono što njoj je potrebno za njezin rad, ali i omogućiti ostalim tvrtkama koje rade u tom prostoru da imaju sigurne imovinsko-pravne uvjete, da mogu ulagati u prostor, da mogu ulagati u opremu, da mogu jednostavno sklapati poslove sa firmama koje su zainteresirane za njihov rad na onaj način na koji to može raditi svaki normalni poslovni subjekt koji radi u normalnim uvjetima. I da se sav onaj neiskorišteni prostor, a toga je najviše na području Uljanika, stavi u funkciju poslovne zone. Jer ne želimo da nam prostor u centru Pule, mogu reći, poslovni prostori u centru Pule budu groblje nekretnina. Želimo da ih stavimo u funkciju, da one budu motor razvoja jer imaju taj potencijal, infrastrukturalno su opremljeni i sigurno bi to bilo nešto što bi Puli dalo jedan razvojni momenat i jednu diverzifikaciju gospodarstva da se ne bazira sve samo na turizmu, odnosno da Pula ponovo postane industrijski grad, da prostor Uljanika ponovo postane industrijski prostor. Zato evo, još jednom apeliram prije svega na ministarstvo i na ministra kao predsjednika uprave CERP-a da se pozabavi ovim problemom, da tu koncesiju koja je dana na, ja ću reći, preveliko područje za jednu tako malu firmu, koja je dana firmi koja taj prostor daje u zakup ili njime uopće ne gospodari jer ga ne koristi, da se to redefinira na način da se sve stavi u onu mjeru i prema postojećem stanju kako bi Pula dobila novi industrijski zamah upravo tamo gdje je i nastala industrija Pule, a to je na području brodogradilišta Uljanik prije 150 godina. Hvala lijepa.